Mjesto Sirač smjestilo se na prostoru gdje rijeka Bijela izlazi iz gorskih masiva, u kraju bogatom šumom, vodom i kamenom. Sirač se na zemljopisnoj karti pojavljuje 1242. godine, u to doba pod imenom Cirih. Pola stoljeća kasnije templarski vitezovi sagradili su ovdje prvi grad, Utvrdu. Njegove zidine i danas krase brijeg u središtu mjesta. Život siročkog stanovništva još od 18. stoljeća povezuje se uz iskorištavanje dvaju prirodnih bogatstava ovoga kraja, kamena i šuma. Kamen se eksploatira u našem mjestu od davnina, ali za naše poduzeće bitna je 1878. godina. Te je godine društvo južnih željeznica otkupilo Siračka brda na istoku sela i započelo organiziranu proizvodnju kamenih materijala. Kamen se u to vrijeme najviše isporučivao za potrebe izgradnje pruge Barać-Virovitica-Daruvar-Pakrac. Izgrađena je željeznička pruga od samog kamenoloma i tako je počela ozbiljna proizvodnja kamenih materijala u Siraču. Godine 1928. postoji već dioničko društvo koje iskorištava kamen i proizvodi vapno. U to vrijeme vagonima su otpremane najznačajnije količine proizvedenog, uglavnom lomljenog kamena i tucanika za izgradnju cesta i pruga. U razdoblju između dva svjetska rata i nakon toga proizvodnja kamena zauzimala je značajno mjesto u privrednoj djelatnosti Sirača. Sljedećih godina proizvodi se sve više. 1954. je važna godina za tvrtku. Te godine dobiva ime Kamen, poduzeće za proizvodnju tucanika i građevnog kamena Sirač. Poduzeće počinje samostalno djelovati, te možemo ustvrditi da je ovo, poslije 1878. druga najvažnija godina u našoj povijesti. Moramo istaknuti da su u to vrijeme uvjeti rada u kamenolomima bili vrlo teški i najteži poslovi radili su se ručno. Zbog toga se 60. godina kreće intenzivnijoj nabavci mehanizacije. Željelo se proizvesti više, radnicima olakšati posao, poboljšati radni standard. Period od 1970-ih znakovit je za razvoj tvrtke jer su se u to vrijeme gradile prve suvremene separacije za proizvodnju agregata i tucanika. Kamen Sirač u to vrijeme postaje jedan od značajnijih proizvođača kamena na području države. Godine 1979. na lokaciji 3. kilometar prišlo se izgradnji tvornice vapna. Izgradnja je trajala do 1980. godine i u to vrijeme bila jedna od najvećih investicija na daruvarskom području. Tvornica vapna kapaciteta 100.000 tona živoga vapna godišnje puštena je u rad 1981. godine. Izgradnjom vapnare mijenja se struktura proizvodnje. Kamen se sve više postaje poluproizvod i Sirača kreće prodaja vapna u sve većim količinama. Poslovanje tvrtke prekinuto je početkom Domovinskog rata. Proizvodnja nije bilo, a poduzeće se mnogim aktivnostima uključilo u obranu. Gotovo sva mobilna mehanizacija angažira se za potrebe Hrvatske vojske. Većina zaposlenika također se uključuje u postrojbe Hrvatske vojske, a 20-ak zaposlenika ostaje u poduzeću, drži ga na životu i servisira postrojbe Hrvatske vojske bez naknade. Nakon oslobođenja okupiranih pogona, već u ožujku 1992. godine počinje se organizirati proizvodnja. Poduzeće je pretrpilo značajne ratne štete, ali zalaganjem vodstva i radnika počinje uspješno poslovati. Godine 1993. provedena je privatizacija i Kamen postaje dioničko društvo u vlasništvu svojih zaposlenika. Poduzeće počinje borbu za opstanak u novim uvjetima tržišnog gospodarstva. Vrše se velika ulaganja u svim segmentima poslovanja. Utvrđen je razvojni program za sljedeći period kojim se planira sigurnost u poslovanju nakon pretvorbe. Prvo vrijeme karakterizira
daljnje saniranje ratnih šteta, izrazite investicijske aktivnosti, linije za paletizaciju vreća, kamione itd. Donosi se odluka o investiranju u liniju mješaonice za suhe mješavine. Tada se osniva povezano poduzeće Kumal Sirač. Ono je osnovano zbog prodaje kamenovih proizvoda i snabdijevanja kamena sredstvima potrebnih za proizvodnju. Kumal zapošljava nove djelatnike i otvara trgovinu na malo radi zadovoljenja i tih potreba mještana Sirača. Linija mješaonice za suhe žbuke izgrađena je i puštena u pogon 1997. godine. Tako od tada iz Sirača izlaze veziva i ljepila pod imenom Simal i Simakol. Tako se ostvaruje strateški cilj u finalizaciji proizvoda u Siraču. Praćenjem zbivanja na domaćem i vanjskom tržištu i uočavanjem novih gospodarskih tijekova dolazi se do spoznaje u poduzeću da će u budućnosti biti uspješni samo oni koji će imati prave partnere i u pravo vrijeme znati donijeti pravu odluku. Želeći pravu budućnost za tvrtku i mjesto, vodstvo je odlučilo potražiti partnera s kojim će biti moguće ostvariti razvoj poduzeća u tom smjeru. Na obostrano zadovoljstvo u vlasništvu Kamena Sirač 1998. godine ulazi respektabilna austrijska tvrtka V&P Klagenfurt. Strani partner izvršava dokapitalizaciju poduzeća, a 17. svibnja 1998. godine potpisuje se društveni ugovor o osnivanju novog zajedničkog društva za proizvodnju suhih žbuka V&P Kamen. Novo poduzeće proizvodi suhe žbuke u tvornici kapaciteta 130.000 tona godišnje. Tako 1998. godine iz Sirača kreće prodaja veziva žbuka i ostalih proizvoda pod prepoznatljivim znakom marke Baumi. Realizacijom novih komercijalnih politika 2000. godine poduzeće se orijentira na izvoz i ostvaruje značajne rezultate u izvozu hidratiziranog vapna u Bosnu i Hercegovinu te živoga vapna u Sloveniju. Iste godine u poduzeće se uvodi certifikat ISO 9002 za sustav upravljanja kvalitetom. To je prvi takav certifikat u Republici Hrvatskoj za ovu vrstu građevnog materijala. Kako izvoz postaje sve veći u poslovanju poduzeća, ustrojava se vlastita carinska služba u krugu firme kako bi se izvozilo uz što manje troškove. Zbog iznimnih izvoznih rezultata Kamen Sirač dobiva od Ministarstva obrta, malog i srednjeg poduzetništva nagradu za najboljeg izvoznika u kategoriji malih i srednje velikih tvrtki za 2001. godinu, a Gospodarska komora Bjelovarsko-bilogorske županije poduzeću dodjeljuje zlatnu kunu kao najuspješnijoj tvrtki i za 2001. i za 2002. godinu. Radi pružanja kompletne usluge našim kupcima u to vrijeme razvijamo i vlastiti eksterni transport, te zbog toga i servis za održavanje svih voznih jedinica i radnih strojeva. Moderna vremena oblikuju i nove moderne zahtjeve, pa se sve veća pažnja posvećuje brizi o smanjenju štetnog utjecaja na okoliš i smanjenju emisije čestica pri proizvodnji vapna. Zaštita okoliša ugrađena je u Kamenovu poslovnu strategiju, što potvrđuje i ugradnja filtera na tvornici vapna. Kontinuiranim razvojem građevinske industrije, stanogradnje i infrastrukture povećava se potražnja za proizvodima iz našeg programa. Kroz projekcije strategijskog planiranja unutar društva donesena je odluka o investiciji u novu peć za proizvodnju vapna. Krajem 2002. godine potpisan je ugovor o izvođenju radova sa tvrtkom Merz iz Švicarske. Ova investicija ponovno je jedna od većih ulaganja u Bjelovarsko-bilogorskoj županiji.
Nova peć trebala bi započeti rad 1. veljače 2004. godine i iz nje bi trebalo izlaziti živo kalcitno vapno visoke kvalitete i bjeline. Osim toga, planira se investicija u osiguranju sirovinske osnove, proširenju asortimana proizvoda, program proizvodnje živog mikroniziranog vapna i proizvodnje gašenog vapna, te u program zaštite okoliša. Neprestani radovi u poboljšanju kvalitete svih segmenata proizvodnje doveli su do ostvarenja proizvoda i usluga najviše kvalitete. To potvrđuje i certifikat ISO 9001 koji je poduzeće dobilo ove godine. Kroz 125 godina dugu tradiciju Kamen Sirač je ulagao u opremu, investirao u zemljište, tehnički i tehnološki se razvijao. Važno je napomenuti da se dužna pažnja posvećivala stručnom kadru i svim djelatnicima unutar poduzeća. Bez timskog rada, koji je u Kamenu odlika poduzeća, ne bi bilo ovoga što je danas. Kamen i Sirač su tijekom povijesti postali jedno, jer je u svakoj građevini i ustanovi u selu ugrađena i donacija kamena. Društveni život mjesta, šport, izlete poticao je i osmišljavao upravo Kamen. Trenutno je u poduzeću zaposleno 211 radnika, inženjera, ekonomista, pravnika. Timski rad osnova je i temelj realizacije svakog projekta. Kamen se uvijek pridržavao načela korektnog odnosa prema svojim poslovnim partnerima, bez obzira na njihovu veličinu. Ispunjavanje ugovornih odredbi i poslova i udovoljavanje zahtjevima kvalitete u Kamenu se stavlja ispred svega. Na naš veliki jubilej koji ove godine slavimo, 125 godina postojanja i tradicije, želimo iskazati zahvalnost bivšim generacijama, svim minerima i lupačima, svim bivšim direktorima i svakom pojedincu koji je dio svog života ugradio u Kamen. Ostavili su nam veliku vrijednost i zadužili nas. Naša je čast i ponos što smo ga preuzeli i što ga razvijamo u smjeru kakav Kamen Sirač zaslužuje.